pokretanjem Europske godine mladih želimo ukazati na važnu ulogu mladih u izgradnji bolje, zelenije, uključivije i digitalnije budućnosti. Europska godina mladih pruža brojne prilike za učenje i susrete s drugima, ali i za sudjelovanje u aktivnostima u cijeloj Uniji. Jedna od novih inicijativa je ALMA, Aim, Learn, Master, Achieve. Inicijativa usmjerena na mlade u najnepovoljnijem položaju u dobi od 18 do 30 godina koji nisu zaposleni, koji se ne obrazuju i ne osposobljavaju, tzv. NEET-ovi. Želimo doprinijeti socijalnoj uključenosti sudionika i podržati ih u pronalasku svoga mjesta na tržištu rada. Posebno sam svjesna kako je veliki problem iseljavanja osobito mladih i napuštanje naših gradova. U Europskoj komisiji, kao što znate, sam zadužena za demografiju i moj cilj pomoći stvaranju uvjeta koji će mlade motivirati da ostanu doma bez da budu zakinuti u svom privatnom i profesionalnom životu, nego upravo suprotno, da svojim znanjem i poduzetničkim duhom učine vlastite države i regije, a posebno našu Hrvatsku, uspješnima i atraktivnima za život i za rad, ne samo za sebe, nego i za druge. Tu smo danas da čujemo i glas mladih iz Sisačko-moslavačke županije. Želimo iz prve ruke čuti kako se nosite s posljedicama pandemije i potresa, kako gledate na budućnost, koliko ste upoznati s prilikama koje se vam nudi. Jer kuće i zgrade ćemo obnoviti, ali bez mladih teško ćemo naprijed. ALMA će mladima pomoć da pronađu svoj put na tržištu rada, kombiniranjem potpore za obrazovanje, strukovo osposobljavanje ili zapošljavanje u njihovoj matičnoj zemlji sa stažiranjem u drugoj državi članici Unije. Ali ono što je mene kao učitelja u toj svoj nedači veseli je konačna, apsolutna potvrda onoga što mi koji smo učiteljski poziv odabrali za svoj životni poziv, da je učitelj kao takav profesor gdje je škola na mjestu za učenje nezamjenjiva u svu silu tehnike, u svu silu mogućnosti, u svu silu digitalne tehnologije. Dakle, nešto će se u budućnosti dobro događati ovdje na ovom prostoru, a što se tiče europske prirodnosti godine mladih, mi je izvučeno u Sisačko-moslavačkoj županiji, dobra konferencija je bila danas spomenuta, ja sam bio sudionikom u središtu inovatora gaming industrije, dakle u Moskvi, vidio sam fantastične primjere uključivanja mladih na tržište rada. I kad govorimo onda o perspektivi mladih na ovom prostoru, kad govorimo o tome što im mi možemo ponuditi, gdje oni mogu naći sebe, naravno da moramo sa velikom dozom empatije prije svega pristupati njima i slušati ono što nam oni imaju za reći, evo zato se danas i sve nešto čuti kako vi to sve doživljavate. Potresa, nakonih potrhtavanja, mnogi naše obitelji su bili spremne otići na pustiti ovo područje, a znate kada obitelj ode sa djecom i kada negdje krene život na nekom drugom području, teško se vraća i onda tu smo imali ogromnu odgovornost i kao županija uspjeli smo organizirati dakle, školsku godinu da sva djeca sa područja naše županije pohađaju školu u svojim gradovima, odnosno svojim općinama, u svojim mjestima. Bitno je pitati se da već 35 godina mladi, ali i radnici profesori i mnogi drugi koji su sudjelovali kroz Erasmus, pa sada Erasmus Plus i mi iz Europske komisije imamo podatke od 12,5 milijuna mladih ljudi ili studenta ili odrasli koji su sudjelovali u Erasmusovim programama. Mislim da je za sve vas mlade to jedna sjajna mogućnost upoznati neki novi svijet, vidjeti kako se studira ili vidjeti kako se radi u nekim drugim dijelovima Europske unije i imati zauvijek sa sobom to iskustvo i zauvijek imati te neke, ja bih rekla, možda i više nego samo iskustvo studiranja ili iskustvo
života u tom međunarodnom okruženju i to sasvim sigurno može samo vam dobro činiti i ja bih vas sve potaknula da se što više uključujete u ove programe i Antonija će vam sasvim sigurno u potpunosti objasniti na koji način i kako se možete uključiti. Možda samo za informaciju, u 2022. godini kroz Erasmus Plus program zvan sudjelovanjem odnosno akcije mladih prijavljeno je oko 500 projekata znači koji potiču i podržavaju mlade osobe u njihovim aktivnostima, tako da sigurna sam da takvih projekata ima i iz Hrvatske i sigurna sam da ćete naći načina kako sudjelovati u njima. Za garanciju za mlade sigurna sam da ste čuli jer smo ona već stvarno provodi gotovo od 2010. godine, znači već 12 godina kroz cijelu Europu i garancija za mlade zapravo pruža mogućnost mladima da pronađu ili posao ili se nastave školovati ili budu na nekakav način uključeni na tržište rada i provodi se u Hrvatskoj se provodi u suradnji sa Zavodom za zapošljavanje i sigurna sam da ste čuli svi o mjerama za poticanje zapošljavanja mladih, a isto tako se provodi i u svim zemljama Europske unije. Izguglati i jednom ući na stranicu koja se zove Europski portal za mlade. Zašto je on za vas bitan? On je bitan zato što je to jedan europski portal na kojem možete naći sve informacije na razini Europske unije koje se nude vama mladima. Znači, bilo da je riječ o programima, o financiranju, o studiranju, o volontiranju, o projektima koje možete prijaviti, o raznim natječajima koji se događaju u kojima možete sudjelovati, i tamo se nalazi povodom Europske godine mladih, takozvana karta Europske godine mladih. I na toj karti, koja je vrlo interaktivna, možete pratiti u svakom trenutku sva događanja, znači radionice, konferencije, koncerte, seminare, online, fizičke, kakve god, u cijeloj Europskoj uniji, a tako i u Hrvatskoj. Znamo da se ponekad čini da toga previše nema, ali možda to zato što informacija zapravo prava ne dolazi do vas na pravi način, u pravom trenutku. Tako da evo, upravo ovakvi paneli, ovakve radionice po meni su iznimno važne da vam damo pravu informaciju. Što vam se nudi i gdje se konkretno možete i trebate javiti odmah danas ako želite da biste mogli to iskoristiti. Govorite, nemate klub mladih. Osnovite udrugu, uzmite sredstva i uzmite klub mladi. Znači, da, čini se vrlo jednostavno, u principu i može biti vrlo jednostavno. Sve što se traži, traži se volje, truda i rada, ali postoje s druge strane alati, poput programa Europske unije, koji vam nude mehanizme, nude vam financijska sredstva koji će vam omogućiti da se to nastavi.